Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji i poštovane slušateljice Hrvatskog katoličkog radija, lijepo vas pozdravljamo. S nama danas u našoj emisiji su dvije dragocjene osobe. Kristina Čačić, voditeljica pastoralno-misijskog centra Sveti Ivan Krstitelj u Župi Petrijanec na području Varaždinske biskupije, te Kristina Oršoš, asistentica u istom centru. A dobro nam došle. Hvaljeni su si Marija, hvala na vašem pozivu. Hvaljeni su si Marija. Urednica emisije sestra Karolina Miljaka, emisija su financirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Kristina, iako ste nam se malo predstavili u jednoj od naših prošlih emisija kao tajnica povjerenstva za pastoralno Varaždinske biskupije, ipak nam neće biti suviše ako nam se ponovno predstavite, ali sada u ulozi jedne, dakle, voditeljice iz jedne druge perspektive, druge službe koju vršite u crkvi kao voditeljica centra. Draga sestro Karolina, još jedan put hvala na pozivu i na ovoj prilici da predstavimo zaista jedinstveni pastoralno-misijski centar na području Varaždinske biskupije, ali koji je jedinstven s obzirom na cijelu našu Hrvatsku. Zapala me ta dužnost i Bogu sam zahvalna i biskupima koji su mi pružili tu priliku da unutar svoje romske zajednice, gdje već nekoliko godina aktivno evo djelujem, da smo mogli napraviti pastoralno-misijski centar, evo kojeg ćemo vam danas ovdje predstaviti, ne samo ja, nego i osoba bez koje posao u tom centru ne bi se kvalitetno mogao raditi, a to je moja asistentica također Kristina. Tako da, eto, s veseljem i sa radošću smo ovdje došli k vama. Dakle, Kristina senior i Kristina junior. Kristina junior, hoćeš nam se ti predstaviti? Poštovana sestro Karolina i dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, lijepo vas pozdravljam i zahvalim vam se što ste me pozvali u ovu emisiju. Ja sam Kristina. Moja vjeroučiteljica Kristina me pozvala u centar da se zaposlim kao njezina asistentica, pomoćna asistentica s djecom u kojoj pomažem u radu i s igrom, u radu igru i učimo za daljni život i da djeca znaju kad bi išla u vrtić kako funkcionirati i kako se kulturno ponašati. Lijepo, velike stvari radite stvarno. Kristina, već niz godina se suživljavaš s romskom zajednicom. Imala si ih u školi kao vjeroučiteljica i bila si vrlo osjetljiva njihovu problematiku. A sada ste u jednom sasvim drugoj situaciji u kojoj iskazujete tu neizmjernu ljubav prema romskoj zajednici. Da li nam možete napraviti jednu usporedbu tih situacija u kojima ste djelovala i sada u kojim djelujete? S obzirom na moju prvotnu službu koju sam vršila kao kateheta vjeroučiteljica u osnovnoj školi Petrijanec i ta služba je trajala čak 12 godina, mogu reći da sam poprilično dobro upoznala i evo suživjela se sa romskom zajednicom na području Gornjeg i Donjeg Vratna u Župi Petrijanec na području Varaždinske biskupije i samim time i kao vjeroučiteljica i kao razrednica, kao što sam i u prijašnjoj emisiji spomenula, imala sam prilike zaista zorno vidjeti s kakvim konkretnim prilikama, neprilikama, inim situacijama se evo djeca, mladi roditelji susreću u svakodnevnom životu u toj romskoj zajednici.
Bogu sam zahvalna što sam u ovoj službi, jer smatram da je samo jedna nadogradnja moje vjeroučiteljske službe i kroz ovaj konkretan rad u pastoralnom misijskom centru, gdje je sve prilagođeno u radu s najmlađom djecom, možemo puno kvalitetnije ostaviti jedan duboki trag u odgoju, u pomoći roditeljima, u svemu onome što je za djecu potrebno da kvalitetno kasnije kroz vrtić, predškolu i kroz osnovnu školu steknu svoje osnovno obrazovanje, za koje znamo da su glavna vrata i prozor u daljnji život i svijet. U tom smislu, ja sam i dalje njihova vjeroučiteljica Kristina, samo sad s obzirom na glavni projekat koji provodimo u centru, a to je igraonica za djecu petogodišnjake, što nam je glavni projekat, postala sam i teta Kika. U tom smislu, još kvalitetnije i još nekako srdačnije i iskrenije mogu se povezati sa obiteljima, jer kasnije će sigurno i Kristina spomenuti, u ovoj godini, ovo nam je sad već druga godina rada, imamo čak 43 malih naših klinaca koji su s nama svakodnevno u centru, podijeljeni u dvije grupe s kojima radosno radimo na način da ih zaista jednostavno učvrstimo i pomognemo u svemu onome što možda roditelji kod kuće ne mogu ili nisu u mogućnosti im dati, a da bi se djeca jednako vrijedna i sa puno samopouzdanja kasnije kad se integriraju sa djecom većinske zajednice, da bi se mogli nositi sa izazovima života. A koji je glavni posao koje obavljate u sklopu centra? Sam naziv je vrlo indikativan, pastoralno-misijski centar. Romska zajednica na području Gornjeg i Donjeg Vratna u Župi Petrijanec bilježi već nekakvih 70 godina života konkretnoga na tome području. I Romi su prihvatili katoličku vjeroispovijest većinskog naroda. Upravo ove mlađe generacije kroz školski vjeronauk postali su upravo djeca glavni evangelizatori unutar svoje obitelji, i kada smo imali prilike izgraditi u ovom svjetovnom smislu multifunkcionalni centar, nazvali smo ga zapravo Centar pastoralno-misijski, gdje se kroz perspektivu zaista se osuđujem reći vjeroučiteljske službe poučavanja u vjeru i odgoja u vjeri može djeci i mladima pružiti i one osnovne socijalne životne vještine što možda ponekad zbog teških socijalnih deprivacija obitelji i roditelji nisu u mogućnosti na kvalitetan način svojoj djeci pružiti, pa onda im to ovdje mi uskačemo kao ruka pomoći. Centar je cijeli prilagođen i ovom petogodišnjem projektu u radu s najmlađima. Kao što sam spomenula, glavna upravo naša sad glavni projekat je rad sa petogodišnjacima. Pripremamo grupu djece koji će nakon godinu dana što će provesti s nama u ovom našem pastoralnom misijskom centru službeno upisati predškolu kao glavnu pripremu za upis u prvi razred osnovne škole. To smo vidjeli. To nije oni nisu za u vrtić, nego za predškolu. Ne, tako je. Mi smo taj projekat nazvali igraonica kroz druženje i igru. Ono što je najvažnije kod tako prekrasne male djece, da dobiju osjećaj i pripadništva i zajedništva i da vježbamo hrvatski jezik, obzirom da su naši Romi bajaši i nojezičari, materini jezik im je romski bajaški, hrvatski im je naprosto drugi materini jezik. Obzirom da se obitelji priča na bajaškom jeziku, mi im dobro dođemo i u tom smislu da ih poučavamo ove jezične vještine kako bi se djeca kvalitetnije mogla kasnije snaći kako u predškoli, tako i u osnovnoj školi. Centar je imao svoje periode kako je nastajao. Koju ulogu je tu imao preuzvišeni gospodin monsignor Josip Mrzljak, sada biskup u miru, u stvaranju tako jednog centra, i kakvi su vam planovi za budućnost? Pa bez njega ne bi svega ovoga bilo, jer naš biskup Josip Mrzljak je bio veliki vizionar po pitanju kako raditi sa romskom zajednicom unutar naše Varaždinske biskupije. Kao što
i vi znadete, mi smo u tom smislu najveća romska biskupija, dakle najveći broj pripadnika Roma Bajaša na području Republike Hrvatske upravo je u Varaždinskoj biskupiji. A ovo moje romsko naselje u kojem se nalazi ovaj centar je najveće romsko naselje na području Varaždinske županije. Koliko ima ih? Eto, ja procjenjujem u našoj romskoj zajednici ima ih sada negdje oko 1000 već pojedinačnih osoba. Sada čekamo popis stanovništva u smislu da se objave rezultati pa ćemo onda konkretno, evo, vjerojatno čuti prave podatke. Ali evo, ono što ja vidim kroz svoj rad i kroz eto, pastoralne aktivnosti koje imamo i sa župnikom, procjenjujemo da unutar sela živi evo, zaista već negdje oko 1000 osoba. Dakle, biskup Josip Mrzljak je imao tu prekrasnu viziju kako konkretno pomoći jednoj romskoj zajednici i naravno za tako nešto su bila potrebna i sredstva. Biskup Josip Mrzljak je uspio eto, sa Viteškim Malteškim redom kao velikim dobročiniteljima osigurati sredstva da se izgradi ovaj naš pastoralno-misijski centar i u tom smislu evo, bez njega ne bi ovdje ničega bilo. Imao je veliko povjerenje u nas mlade, dao nam je priliku da eto, nastavimo kvalitetan rad unutar centra. I kao što znadete, došlo je i do promjena. Biskup Josip Mrzljak je sada naš biskup u miru, a sa novim vodstvom biskupije i biskupom Radošem evo, uistinu se nadamo da ćemo opravdati svo povjerenje koje je biskup Josip evo, dao nama i da će biskup Radoš nas podržavati u službi i da će biti zadovoljan s radom koji se vrši u centru. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, sad ćemo malo predahnuti uz glazbu. Novi valovi dobrote. Poštovani slušatelji, vi slušate emisiju Novi valovi dobrote. A kao što smo već čuli, naše današnje gošće su Kristina Čačić, voditeljica pastoralno-misijskog centra Sveti Ivan Krstitelj u Župi Petrijanec, te njena asistentica Kristina Oršoš. Dok smo s radošću i puno poštovanja za sve što radite, slušali voditeljicu centra Kristinu Čačić, rado ćemo također čuti i još Kristinu drugu, junior Kristinu, dakle, Oršoš, koja pripada romskoj zajednici i asistentica je u centru. Kristina, još jedan put dobro nam došla. Hvala. Možeš li nam reći kako si ti uopće došla u taj centar i na to radno mjesto, recimo? Pa evo, nakon završetka svoje osnovne i srednje škole odlučila sam se zaposliti u turističkom sektoru. Dok sam se zaposlila, moja vjeroučiteljica Kristina me pozvala na da je budem zapravo asistentica u pastoralnom misijskom centru u radu s djecom. Da budem njezina pomoćnica, djeci najviše zbog jezika i da se s njima učim, brojimo, učiti boje, pa voditi ih kulture i učiti ih obrazovanja, tako da oni bi nešto znali. Neki dan sam vidjela da si učila i brojeve. Da, jesmo, na hrvatskom i na romskom, bajaškom jeziku. Mhm. Malo je Roma, posebno žena, koje imaju neko radno mjesto. Jesi li ti očekivala tako jedno radno mjesto? Pa evo, neke žene su najviše posvećene majčinstvu, djeci i domaćinstvu. Neke žene nemaju prilike se zaposliti, ali ja sam jako ponosna na sebe što sam dogurala do ovakvog lijepog posla, što sam se zaposlila kao asistentica u pastoralnom misijskom centru koji je sagrađen u našem naselju i svi u naselju su jako zahvalni našoj vjeroučiteljici Kristini, što se ona za sve pobrinula i svi smo jako pozitivni, ponosni na nju i na taj centar što se gradio za mlade u našem naselju. Takvu priliku još nisu doživjeli da vide i da se uče.
A to sam htjela pitati upravo jednu i drugu. Kako to doživljavaju osobe, ljudi, očevi, majke u samome centru? Kako doživljavaju vaš rad? Evo, ja ću reći iz ove profesionalne perspektive, a Kristina može reći upravo iz perspektive činjenice što i živi unutar te romske zajednice. Mnoga djeca koja k nama dolaze ili su nećaci ili su na bilo koji način susjedi, prijatelji, rodbina, pa može one istinske utiske zaista po iskrenosti srca izreći. Sama činjenica da je igraonica za ove najmlađe slobodan ponuđeni izbor roditeljima, i što u ovoj godini 2021. na 2022. imamo čak 43 upisane djece u igraonicu, pa smo morali ih podijeliti u dvije grupe. Čvrsto vjerujem i nadam se da je to onaj najbolja potvrda da su roditelji prepoznali važnost ovakvog centra i trenutačno glavnog projekta kojeg provodimo, dakle, za ove najmlađe u naselju. Iz te perspektive ja nadam se i želim, i dužnost mi je kršćanska, profesionalna, ljudska, kakva god hoćete, da zaista izvrsno radimo, da damo sve najbolje od sebe, Kristina i evo ja, da toj djeci kada dođu k nama i kada budu s nama, da zaista bude na radost, ljepotu života i prvenstveno na korisnost za daljne njihove životne puteve. Hvala. Kristina, kako ti doživljavaš to što je Kristina već napomenula unutar svoje zajednice, ti koja živiš među njima, kako oni doživljavaju to? Pa, nakon smo na početku, kako sada? Pa ja se slažem sa svojom vjeroučiteljicom Kristinom. Puno njih u naselju su jako ponosni na taj centar. Svi rade, svi vide da se mučimo i trudimo s djecom, da ih učimo, da ima puno djece, kako je i vjeroučiteljica Kristina rekla, da su podijeljene u dvije grupe. Mi radimo od 8 do 4. U 8 se već pripremamo za taj dan, što ćemo i što će djeca jesti, kako ćemo učiti. U 9 nam djeca već počinju dolaziti i jedna je jutarnja grupa djece, a jedna grupa je i popodne. Znači, dvije su grupe. Roditelji su jako ponosni i jako su sretni zbog toga što im djeca mogu doći u igraonicu. Neka djeca jako siromašno žive. Ne mogu se doma učiti s roditeljima neke stvari, ne znaju neke stvari, i oni su jako sretni i veseli, radosni što mogu k nama doći i kroz nas u našu igraonicu su jako opušteni, jako su sretni, jer mi ih učimo, mi se s njima igramo, mi ih zadovoljimo. Vi živite zapravo za njih, da, i s njima, ili tako? Tako je. Mi se za njih borimo. Tako da ta djeca, ti klinci, mogu u daljem životu nešto naučiti i mogu nešto znati. Naravno, uz mene i moju vjeroučiteljicu Kristinu. Da, Kristina je tu, vjeroučiteljica tvoja, odigrala nezamjenjivu i neprocjenjivu ulogu. Da, tako je. Evo, kažem, ne daj Bože, treba samo moliti Boga da je ne izgubite, jel? I da već pomalo tražite tko bi još to mogao tako nešto raditi, tako već na daljinski, jel? Počela si govoriti o svom, dakle, dnevnom redu, tako reći. Kako izgleda jedan tvoj radni dan? Pa, moj radni dan izgleda ovak, da vosam sam već na poslu, pripremam se za djecu, skopiram im nešto za početak dok se svi ne okupe. Naravno, na poslu sam do 4,
Evo, ako mogu ja malo uskočiti, ono što je Kristina već i spomenula, znači kroz rad u dvije grupe, evo, zaista djeci pružimo ono što mislimo da je najadekvatnije s obzirom na njihovu dob, dakle kroz druženje prvenstveno i igru. Pardon, to od 8 do 4 podijeli ste ta radno vrijeme u dvije grupe. Tako je, što se tiče same djece. Uh-huh. Dakle, imamo osnovne nekakve stvari koje djeca moraju kroz nekakav plan i program s nama proći. Kažem, sve kroz igru i kroz zajedništvo. Ono što je jako simpatično kod nas kada je pauza, znate, i ja volim, evo, pauzu, popiti kavu, djeca se lijepo osvježe, nešto pojedu, to su posebna onda veselja. Ono što nam je teško, oko 3 sata djeca idu kući, neki se plaću, ne žele doma, pa roditeljima govore, ne, ja hoću ostati. Naravno, to kažu na bajaškom jeziku, pa mi Kristina prevede, sad sam već puno jezika i ja već naučila. To je onda simpatično onako vidjeti, ono, to nam je potvrda. Dobro smo danas radili, djeci je bilo lijepo s nama i onda im kažemo, sad idete malo doma na godišnji, na pauzu i sutra se opet nama vratite. Evo, htjela bih još samo spomenuti, petkom imamo i župnu katehezu za kandidate za prvu pričest. To vam je posebno veselje, dolaze malo starija djeca i naravno svi su presretni kad vide našeg župnika Ivana Sakača i župe Petrijanec, i to je jedno prekrasno svjedočanstvo da smo zaista svi mi koji smo službeno tamo u ime Isusa Krista, zaista želimo, evo, braći, sestrama, Romima reći, svi smo mi u Božjim očima, evo, djeca Božja i pozvani da brinemo koliko i kako ko može jedni o drugima, i to su posebni blag kojima smo ispunjeni kroz rad u ovome pastoralnom misijskom centru. Čula sam da se djeca jako vesele župnik kad dođe. Tako je, tako je. Velečasni Ivan Sakač je, evo, prokušani svećenik pastoralnim radom i točno zna kako, evo, raditi sa djecom. Ove godine, evo, započeli smo s njime dva vrlo zanimljiva projekta. Jedan se veže za pripremu djece za prvu pričest. To je već 9. aktualna naša godina, međutim prva unutar ovog pastoralno-misijskog centra, i započeli smo katehezu za odrasle, što je jako lijepo. Evo, i zahvalni smo biskupu Radošu koji nas je u tome podržao i župniku koji unatoč svim velikim obavezama unutar redovite svoje župe, evo, pronalazi vremena, volje i zaista je predan je, evo, ovoga župnik u tom radu. Pa imamo 5 prekrasnih djevojaka koje su u ranim 20-ima i žele se pripremiti za sakramente kršćanske inicijacije. Odlično, za 10. Dakle, nakon ovako bogatih informacija i vaših svjedočenja i što smo mogli opipati vašu ljubav, to nije samo posao kao posao, to je stvarno život. Evo, imate li neku poruku za naše slušatelje? Evo, prekrasno je raditi s mladima, prekrasno je raditi s ljudima koji na neki način u različitim su životnim potrebama, i tu vježbamo svi skupa što znači biti blizu jedni drugima. I ja si kroz ovu službu svakodnevno posvješćujem ono pitanje iz Evanđelja, tko je moj bližnji. Ja, evo, za kraj bih htjela reći, pogotovo evo u vremenu smo do Šašća i pripremamo se za dolazak, proslavu dolaska, evo, Isusa Krista, našeg Spasitelja, da budemo otvoreni srca jedni prema drugima. Ponekad je najteže ljubav svjedočiti svojem bližnjemu koji je pokraj nas, jer eto, imamo možda različita pozitivna, negativna iskustva jedni od drugima, ali evo, pozvani smo biti jedni uz druge, i u tom smislu ja sam zahvalna Gospodinu osobno što imam tako predivnu službu kroz koju, evo, mogu ja u duhovnosti rasti, i evo, vašim slušateljima želim za kraj, evo, zaista reći, otvorimo oči i srca jedni prema drugima, jer evo, Gospodin koji nam dolazi bio je otvoren za sve nas takvi kakvi jesmo. I da im otvorimo vrata. Tako je. Kristina, hoćeš li nam ti nešto lijepoga reći? Kao što si već do sada govorila. Poručiti nešto. Pa ja bi svim mladima preporučila da završe svoje školovanje
da se zaposle i da tek onda idu graditi svoju budućnost za obitelj. Preporučila im da se svi poštuju, da se vole i da se druže sa svima bez obzira na nacionalnosti, tako je. Nacionalnosti, stalež i sve drugo ono tako što čini različitim. Hvala vam lijepo jednoj i drugoj. Poštovani slušatelji i slušateljice Hrvatskog katoličkog radija, bila je ovo još jedna emisija Novi valovi dobrote, koji su za vas ostvarili novinar Domagoj Peć, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihajla Varenica i urednica i voditeljica emisije sestra Karolina Miljak. Novi valovi dobrote. Dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.